Val poskupljenja zahvatio je i naše stočarstvo. Inputi su višestruko poskupjeli, a na trenutnu situaciju upozorili su Ministarstvo poljoprivrede i predstavnici Hrvatske poljoprivredne komore na nedavnom sastanku. Situacija iz dana u dan, dodaju, sve gora. U zadnjih mjesec dana stanje se još više pogoršalo jer cijene žitarica u međuvremene su poprilično narasle, ali otkupne cijene u stočarstvu žive vage, kilogram mesa, mlijeka ostaju gotovo na istim nivoima kao što su bili prije godinu dana. U takvoj situaciji, ističu, gubici su neminovni. Iz HPK naglašavaju, trenutno se oni u stočarskom sektoru kreću od 1,5 do 2 milijarde kuna. Stoga su tražili intervenciju ministarstva. U zadnjem sastanku je u stvari Ministarstvo poljoprivrede izašlo da će pomoći sektoru stočarstva sa 163 milijuna kuna koji će biti podijeljeni po različitim pod sektorima u tom dijelu. Najveći dio bi trebali dobiti svinjogojci, jer ministarstvo smatra da su oni u stvari pretrpjeli najveće štete. No u cjelokupnoj situaciji smatraju iznos nije dovoljen. Predložili su za stočarstvo i određene mjere. One kratkoročne su i brza isplata poticaja, ali i upotreba robnih rezervi po pristupačnim cijenama. Po tom pitanju odgovor iz ministarstva bio je negativan. Dalje smo također tražili, dugoročno gledajući, da se svim stočarima osigura proizvodnja električne energije kroz fotonaponske ćelije, gdje bi im se omogućilo postavljanje na krove, odnosno instalaciju proizvodnje električne energije 1 kW po uvjetnom grlu u subvencioniranu cijenu, i smatramo da bi to bilo dugoročno rješenje za daljnji opstanak i razvoj stočarstva u Republici Hrvatskoj. Da nešto na tržištu nije u redu potvrđuju i analize Ministarstva poljoprivrede, ali i Osječkog fakulteta agrobiotehničkih znanosti, a koja je pokazala skok troška hranidbe stoke u ukupnim troškovima gospodarstva sa 50 na 70%. Sigurno da jedne i druge analize pokazuju da je pad proizvodnje, jedna analiza pokazuje da je pad gubitka, gubitka proizvođača veći, druga nešto malo manji, ali ono što je bitno, u stvari cijene i dalje rastu, s druge strane cijene otkupa se ne povećavaju. Iz HPK ističu i razlike cijene koštanja i prosječnih tržišnih. Kod ova junadi ona je u manjku za 5 kuna i 16 lipa, sustav krava tele u minusu je 4 kune i 66, najmanja je razlika u proizvodnji jaja, minus od 16 lipa. Na ruku proizvođačima neće ići nedavna dodatna poskupljenja, pogotovo goriva. Na udaru bi uskoro mogli biti i drugi sektori. Vidimo i povećanje mineralnih gnojiva, goriva, zaštitnih sredstava, sjemena, dakle sve ide raste u nebo. Dakle, neće samo sektor stočarstva biti pogođen, već i sektor ratarstva, gdje evo cijene mineralnog gnojiva su čak preko dva i po puta otišle gore u odnosu na prošlu godinu. Dakle, to je još jedan udar i na stočare i novi udar na ratare. A po svemu sudeći, nadolazeća sjetva mogla bi biti i jedna od najskupljih.